Dorian Mraković oslobađaju se od optužbe da bi dana 22. travnja 2023. oko 4,20 sati u Zagrebu Florijana Andrašica 14 u prostorijama noćnog kluba Ritz u koji je došao oštećenik Tomislav Sablje, nalazeći se u alkoholiziranom stanju, pa kada je voditelj zaštitara u klubu, prvo okrivljeni Kristijan Knego, saznao da oštećenik Tomislav Sablje pokazuje revolver, zatražio od drugog okrivljenika Dorijana Mrakovića da mu donese svoj pištolj, što je drugo okrivljeni Dorijan Mraković i učinio, znajući da prvo okrivljeni Kristijan Knego kao zaštitar ne smije u klubu posjedovati oružje, a svjestan da tijekom sukoba može usmrtiti oštećenika Tomislava Sablju, te pristajući na to, prvo okrivljeniku Kristijanu Knegi predao ispred kluba svoj pištolj, da bi potom obojica okrivljenika zajedno ušli u klub, te prvo okrivljeni Kristijan Knego, prilazeći oštećeniku Tomislavu Sablji u namjeri da ga usmrti, repetirao pištolj, pa u trenutku kada je oštećeni Tomislav Sablje zatražio od Gorana Vidovića da mu preda njegov revolver kako bi se obranio, što je ovaj i učinio predavši mu revolver u desnu ruku, prvo okrivljeni Kristijan Knego u oštećenika Tomislava Sablju ispalio 4 streljiva koja su ga pogodila u tijelo, nanijevši mu povrede od kojih je preminuo na mjestu događaja. Dakle, da bi prvo okrivljeni Kristijan Knego ubio drugoga, a drugo okrivljeni Dorijan Mraković drugome s namjerom pomogao da ubije drugoga, te da bi time prvo okrivljeni Kristijan Knego i drugo okrivljeni Dorijan Mraković počinili kaznena djela protiv života i tijela, i to prvo okrivljeni Kristijan Knego ubojstvo opisano i kažnjivo po članku 110 Kaznenog zakona, a drugo okrivljeni Dorijan Mraković kazneno djelo pomaganje u ubojstvu opisano po članku 110 u svezi članka 38 Kaznenog zakona, te kažnjivo po članku 110 Kaznenog zakona. Na temelju članka 149 stavak 1 Zakona o kaznenom postupku, troškovi kaznenog postupka padaju na teret proračunskih sredstava. Nakon ovakve presude vijeće je donijelo i rješenje kojim je na temelju odredbe članka 127 stavak 4 u svezi članka 125 stavak 1 točka 6 u odnosu na oba optuženika ukinulo istražni zatvor, te se optuženici imaju odmah pustiti na slobodu.